dan, poštovanje svima, lijepi pozdrav iz Splita. Evo, ja vas baš ne mogu vidjeti, ali evo, vi ćete mene moći i glavno da se čujemo. Obavijestili su me i vidim da se je konferencija malo otegnula, tako da ću ja, evo, ispod pauze za ručak skratiti, iako je tema vrlo, vrlo zanimljiva. Znači, radi se o jedinstvenom pomorskom sučelju za potrebe luka. I ja ću sada krenuti s prezentacijom, a na kraju, ako bude vremena, može biti i dodatnih pitanja. Probat ću biti vrlo kratak. Evo, nadam se da vam se sada na zaslonu prikazala moja prezentacija. Yeah. Znači, riječ je o vrlo važnom projektu uspostave jedinstvenog lučkog informacijskog sustava koji u konačnici može na jednu višu razinu podići, znači, čitavo poslovanje naših državnih teretnih luka prvenstveno i u prvoj fazi. Odmah ćemo prijeći, znači, dalje na samu bit. Ovdje na ovome slajdu imamo prikazano u kratkim crtama o kakvom je sustavu riječ, znači što je lučki informacijski sustav. To je u stvari jedna sabirnica koja međusobno povezuje sve sustave, postojeće sustave lučke zajednice, primjerice TOS-ove i slične sustave unutar lučke zajednice, koja omogućava sigurnu i brzu razmjenu podataka. Znači, poanta je u tome da se uvezivanjem sustava centralizira poslovanje i na taj način ubrza. I u konačnici najvažnija stvar koja će se time postići je ovo dole u zadnjoj točki što je navedeno. Znači, to je jedan od preduvjeta, to nije glavni uvjet, ali jedan od važnih preduvjeta da se čitava luka, znači u smislu njezinog okruženja, šireg i drugih država u okruženju, da se njezina privlačnost i konkurentnost podigne. Znači, da se privuku novi tereti, jer kada brodari vide da se u luci, primjerice Rijeka, sustav ubrzao, pojednostavio i time se smanjili troškovi za njih, tada će nam primjer prije birati našu luku Rijeka kao prvu destinaciju nego neku drugu u okruženju. Ovdje na ovome sljedećem slajdu, znači, imamo u jednoj jednostavnoj slici ono što većina vas vjerovatno i zna, znači da taj BC sustav, odnosno sabirnica, u sebi uvezuje sve ostale komponente i sve ostale sudionike, ukratko čitavu lučku zajednicu, od carine, lučkih kapetanija, lučke uprave same po sebi, špeditera, terminal operatora i drugih. Što se tiče trenutno, kako je danas situacija u Republici Hrvatskoj, što se tiče lučkih informacijskih sustava, znači jedino u luci Ploče imamo jedan port community sistem u djelomičnoj primjeni, za koji je potrebna nadogradnja, ali ono što je u stvari projekt i vizija da se uspostavi do 2021. godine, je da na razini Republike Hrvatske za državne teretne luke uspostavimo jedinstveni lučki informacijski sustav. Zašto jedinstveni? Naravno, uvažavajući lokalne specifičnosti pojedine luke, zato što će troškovi biti manji, a nažalost, evo danas, naš pomorski promet, posebno ovaj dio međunarodnog prometa, nije toliko velik. Znači, negdje sam čak čuo da u ukupnom pomorskom prometu, znači i tereta, s naglaskom na kontejnerski, jedan Rotterdam godišnje prijavi više izgubljenih, doslovno nestalih kontejnera nego što mi u jednoj godini imamo iskrcanih kontejnera. Evo, to je jedna ovako činjenica provjerena koja pokazuje kako mi, nažalost, u Hrvatskoj nemamo dovoljno jak promet, ali evo, jedan od tih koraka koji može unaprijediti to je i razvoj jedinstvenog lučkog informacijskog sustava. Ono što je poanta je, znači, ciljana godina 2021. sufinanciranje Ministarstva mora i snažna podrška Ministarstva financija, posebice carinske uprave.
ovaj jedinstveni sustav koji ima biti izgrađen do 2021. godine će se bazirati, će se na podlozi postojećeg sustava Luke Ploče, ali će se modernizirati, znači uvažit će se nove tehnologije, nova saznanja koja su u međuvremenu došla do izričaja. Također, bitno je naglasiti da će jedinstveni PC sustav biti kompatibilan s postojećim sustavima, znači postojeći sustavi koji su razvijeni, DOS i slično, neće trebati ili će u vrlo maloj mjeri trebati izvršiti nekakve nadogradnje na svoj strani da bi se uvezali u PCS, nego će što više, znači PCS se prilagoditi tim sustavima kako bi oni imali što manje troška, što manje zahvata na svoj strani. I još samo jedna rečenica, što se tiče razmjene podataka, ona će biti dvostrana, znači u dva ova smjera, jer nešto će primjerice PCS sustav jedinstveni dostavljati i u nacionalno sučelje, znači primjerice u CIMIS, u sustav carine, policijski sustav, zdravstveni sustav, još nekakve sustave koji nisu navedeni, pa će tako primjerice ako kroz Port Community System dođe nekakva informacija ranije nego u ove navedene sustave, će se taj podatak, na primjer teretu broda, proslijediti u nacionalne sustave. Ovu sliku možete pogledati, znači ona u jednom širem kontekstu, nacionalnom, predstavlja i prikazuje odnos PCS sabirnice, jedinstvenog PCS sabirnice, u odnosu na druge bitne sustave koji obuhvaćaju, znači, službeni postupak prihvata i otpreme broda i rukovanja teretom. Tako da vidimo taj odnos između nacionalne sabirnice, to je ovo plavo, ne znam koliko se vidi, u sredini gdje piše NSV sabirnica, i dole niže imamo odnos sa tom budućom, znači to je budućnost, rekli smo do 2021. Znači odnos razmjene podataka. Evo, s obzirom da imamo malo vremena, u stvari da skratim, neću se više zadržavati na ovom slajdu, nego ću privoditi kraju, iako bi se o tome, znači, moglo još dosta pričati. Na ovoj slici, znači, vidimo osnovne prometne pravce u Jadranskom moru i, nažalost, vidimo kako glavnina prometa odlazi prema lukama, prema luci Kopar u Sloveniji i prema talijanskim lukama, dok se neki manji, nazovimo ih tanji ogranci, odvajaju i na hrvatske luke, što naravno u budućnosti je svima cilj promijeniti, privući te i gospodarstvo. Evo, to bi bilo toliko od mene. Nadam se da nisam previše ubrzao, ali evo, zbog kratkoće vremena, ja vam se zahvaljujem na pažnju.